Riječi hvale zastupnika za rad ministra Staše Košarca u struci i funkciji koju obnaša, ali kritike za neodgovorno ponašanje u vrijeme restriktivnih mjera zbog pandemije koronavirusa. Iz rasprave se mogu zaključiti da do smjene neće doći. Prema opoziciji, evo zašto. Nisam, dakle, uopće siguran o kojoj političkoj trgovini se radi, ali sam apsolutno siguran da je do neke političke trgovine ili međusobnog ucjenjivanja došlo. No SDA svoj suzdržan stav pravda interesom države i ostajanjem van, kako tvrde, sukoba vladajućih i opozicije u Republici Srpskoj. Nemamo nikakve trgovine, niti bilo kakvih dilova sa SNSD-om u pogledu imenovanja ili neimenovanja ministra sigurnosti. Mi i dalje pozivamo SBB da predloži kandidata. Nema razloga da nas više pozivate, nego se nadam da ćete već sljedeće sjednice predložiti, odnosno da ćete vrlo brzo predložiti novog kandidata iz Stranke demokratske akcije. Na ovom primjeru se vidi balkanski, skorojevički mentalitet, malograđanski duh, bahatost, osionost, licemjerstvo. I to nije karakteristika BiH političara, nego političara u cijelom našem regionu. Da, napravio je grešku i sam je priznao da je napravio grešku. A da vas, gospodo, pitam, ko je to bezgrešan? Bezgrešan je, prema mišljenju stranke iz koje dolazi, i zamjenik ministra civilnih poslova Siniša Ilić. Tvrde da nije prekršio mjere zabrane niti bilo kakve zakone proslavljajući Vaskrs. Možemo da govorimo da je nešto bilo neukusno. Neko voli baju malo krinđa, neko Mozarta. Možemo da pričamo o ukusima. Ali ne možemo da pričamo o kršenju zakona i mjera. Nemojte ga braniti, jer ono što je učinjeno na bilo koji način ne treba da se brani, mislim da je bolje da šutite. Zastupnicima se na kraju rasprave obratio ministar Košarac, spreman da, kako je rekao, ispoštuje svaku odluku. Ja sam spreman da odgovaram u SNSD-u za svoj postup. Na kraju bit ću potpuno direktan. Poštovat ću, kao što sam uvijek do sada i u budućnosti, poštovu odluke Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Živi, zdravi bili, hvala vam. Rasprava i glasanje u parlamentu su po ko zna koji put pokazali da političari mogu da rade šta žele bez sankcija, jer ih štiti stranka, zaključili su predlagači smjene.